u osječkoj zoni Nemetin uznapredovala je izgradnja suvremenog proizvodnog pogona međunarodne tvrtke Jabil na površini od 48.000 četvornih metara, a koji će korisnicima isporučivati sveobuhvatna proizvodna rješenja. Impresivno je vidjeti kako nastaje investicija koja će promijeniti, ja bih rekao, gospodarsku vizuru grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, ali usudio bih se reći i čitave Slavonije. Svaka nova faza velikog projekta je potvrda i kako se projekt i razvija željenom dinamikom, stoga nas posebno u gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji raduje izgradnja Jabilovog centara izvrsnosti za proizvodnju na gotovo 17 hektara u osječkoj gospodarskoj zoni u Nemetinu. Siguran sam da od onoga trenutka kada je dogovor sa Jabilom napravljen, vrijeme u gospodarskom smislu, razvojnom smislu i demografskom na kraju krajeva će se mjeriti prije dolaska Jabila i poslije dolaska Jabila. Zašto to govorim? Tvrtka koja je, kao što gradonačelnik rekao, 260.000 zaposlenih, multinacionalna tvrtka svjetskoj razini, koja je odlučila između niza ponuda, niza gradova doći upravo ovdje u Osijek, Osječko-baranjsku županiju, je došla iz nekoliko razloga. Prvo zato što postoji jasna i definirana politička stabilnost. To je vrlo bitno za svakog investitora, za svakog ulagača. Jabilov centar uključivat će proizvodni pogon, skladišni prostor, napredne servisno-tehničke sadržaje, urede i druge sadržaje. Jabil trenutno zapošljava oko 260.000 djelatnika na stotinu različitih lokacija u 30 zemalja svijeta. Poznato je kako je riječ o najvećoj privatnoj investiciji od osamostaljenja Republike Hrvatske, koja će otvoriti oko 1500 novih radnih mjesta. Osijek je odabran među 10 lokacija u inozemstvu, a očekuje se kako će grad i županija biti središte vrhunske proizvodnje i tehnološke izvrsnosti cijele Hrvatske. Dolaskom velike međunarodne kompanije koja u svijetu zapošljava približno 260.000 ljudi u oko 30 zemalja, Osijek će se snažno pozicionirati na investicijskoj karti i Europe i svijeta. Kako smo i najavili, dovršetak izgradnje centra izvrsnosti će biti vrlo brzo, to je već srpanj 2024. godine. Ono što je razlika između prijašnjih razgovora s investitorima i sadašnjih razgovora s investitorima je upravo to. Politička stabilnost, jasno definirani odnosi, politika naravno čistih ruku, to je prvenstveno i to je preduvjet bilo čega, i to su oni kao takvi i prepoznali. Danas Jabil će mijenjati vizure grada Osijeka, ne samo grada Osijeka, sam rekao istoka Hrvatske, ne samo u gospodarskom, nego i demografskom smislu. Započelo je već zapošljavanje radne snage za niz pozicija u različitim sektorima ovog projekta. Napredovala je građevinska organizacija projekta, koji se već uključila i Osječka elektrotehnička i prometna škola, te Zavod za zapošljavanje. Elektrotehnička škola. Radi se o našoj školi koju osnivač Osječko-baranjska županija. Povećanje upisne kvote i program prekvalifikacije koji traje 3 mjeseca, koji financira Osječko-baranjska županija zajedno sa elektrotehničkom školom. Do sada u programu prekvalifikacije Osječko-baranjska županija, ne samo kad govorimo o ovom smjeru, govorimo o općim svim smjerovima, 1500 osoba je kroz programe Osječko-baranjske županije prekvalificirano u suradnji sa Zavodom za zapošljavanje, i od 1500 onih koji su se prekvalificirali, danas ih je 800 ili 850, čini mi se točnije, našlo posao kroz sustav prekvalifikacije. Nema sumnje kako će pogon tvrtke Jabil u osječkoj zoni Nemetin već od srpnja iduće godine biti snažan zamašnjak industrijskom, pa samim tim i svakom drugom obliku napretka cijele istočne Hrvatske.